Kulturno-umjetničko društvo Devetak broji 80 aktivnih članova koji su raspoređeni u nekoliko sekcija, od kojih je najbrojnija folklorna. Kroz svoje nastupe i gostovanja, kako u Bosni i Hercegovini, tako i van granica naše zemlje, članovi ovog društva nastoje na najbolji način predstaviti Devetak i općinu Lukavac. Ciljevi kulturno-umjetničkog društva Devetak još od samog osnivanja znači bili su da očuvamo tradiciju našeg bosansko-hercegovačkog naroda i da promovišemo znači staru kulturu naših naroda u Bosni i Hercegovini. U organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Devetak proteklog vikenda u Velikoj sali Centra za kulturu Lukavac uz poštivanje higijensko-epidemioloških mjera upriličen je 8. Međunarodni festival kulturno-umjetničkog stvaralaštva Devetak 2021. Na festivalu je učešće uzelo 6 kulturno-umjetničkih društava. Društva iz Srbije, naši prijatelji iz Lazarevca, također i društva iz Bosne i Hercegovine, Kiseljak, Kalesija, Dobo Istok i Omer Begovača. Naravno, tu je i domaćin Devetak. Mislim da će svi oni koji su večeras došli ovdje uživati zaista u različitim nošnjama, igrama i koreografijama koje će naši gosti da im predstave. Ove godine su nam došli posjetitelji iz Srbije, naši gosti Kulturno-umjetničko društvo Diša Đurđević Vreoci iz Lazarevca. Mnogo nam je lepo ovdje, bilo nam je lepo i prošli put kad smo bili, tako hvala najlepše i želimo vam sve najlepše. U okviru 8. Međunarodnog festivala kulturno-umjetničkog stvaralaštva Devetak 2021. održano je i veče poezije i izložba umjetničkih radova, a uskoro će ovo društvo obilježiti i godišnjicu svog postojanja i rada. Mi sljedeće sedmice obilježavamo 10 godina postojanja i aktivnog rada. To je jedan jako značajan jubilej. Mi u našem registru za članstvo imamo preko 260 ispunjenih pristupnica. Stoga mnogi mladi građani Devetaka su prošli kroz rad našeg društva i sasvim sigurno da smo mi mjesto sigurnog odrastanja gdje se svi družimo, putujemo, igramo i pjevamo. Do sada smo nastupali širom Bosne i Hercegovine, ali imali smo priliku da nastupamo i u Hrvatskoj, Srbiji, Crnoj Gori, Mađarskoj i naravno u Turskoj. Evo, ovo je danas naš 8. po redu festival koji organizujemo i svakako se nadamo da ćemo i u budućnosti da imamo razne nastupe i da ćemo moći da evo predstavimo na najbolji način kako opštinu Lukavac, tako i mjesnu zajednicu Devetak. Sa lijepom pjesmom i igrom članovi kulturno-umjetničkog društva Devetak već 11. septembra će nastupiti i na festivalu u Beogradu.